Uživo s nama na telefonskoj liniji iz Salzburga je naša kolegica Erna Saljević, koja se nalazi na željezničkoj stanici u ovom gradu. Erna, da li se čujemo? Sandra, evo čujemo se. Ukoliko je loša konekcija, mi smo dakle u podzemlju u željezničkoj stanici, tako da odmah gledalci imaju uvida u to. Evo ja ću ukratko za početak o stanju i broju izbjeglica što se tiče željezničke stanice u Salzburgu. Dakle, na željezničkoj stanici ovdje gdje se nalazimo, iza nas je kordon policije, odmah iza su izbjeglice. Iz minute u minutu pristiže novi val izbjeglica, ili tako. Oni stižu iz Mađarske, Srbije, Makedonije. Prema zvaničnim informacijama, u nedjelju je u Austriju ušlo 17.000, a juče oko 4.000 novih izbjeglica. Dakle, eto, to je sad neki taj broj, 300-400 njih može ići dalje otprilike, neki ostanu, prenoće, još uvijek ne znaju svoju sudbinu za dalje. Kako su dočekani migranti u Austriji? Za razliku od situacije od početka mjeseca, kada su ih Austrijanci dočekivali sa hranom, dekama i lijekovima, sa svim onim fotografijama koje su otišle u svijet, danas je, bar ovo što smo mi zatekli, znatno drugačija situacija. Čuva i kordon policije, kao što smo rekli, njih je 20-ak ispred tog ulaza gdje se oni dakle nalaze. Ograničeno im je kretanje, među njima je vojska i oni ih čuva, ili tako da ne idu napolje dok sve te kontrole ne prođu. Evo za kraj nam još samo reci, da li si imala priliku razgovarati sa nekim? Kakve priče nose migranti? Da, imali smo prilike biti među samim ili tako izbjeglicama, ušli smo unutra, austrijska policija nas je pustila. Recimo, jedan Omar se našao u apsurdnoj situaciji, on je prošao austrijsku policiju, tj. Policijsku kontrolu, međutim, njegov brat nije. On je, dakle, iza policije, oni sad nekako razgovaraju preko jedne ograde, preko jednih otvorenih vrata, da tako kažemo, da ne mogu dakle biti zajedno i tako razgovaraju. Međutim, na drugoj strani, Muhamed iz Sirije, također 18-godišnjak, pošto ti mlađi ljudi među izbjeglicima bolje komuniciraju na engleskom jeziku, on je rekao da im je znatno bolja situacija ovdje u Austriji, u Salzburgu, gdje se mi nalazimo, gdje su sada, nego, na primjer, u nekoj Mađarskoj, gdje su dočekivani znatno lošije, pa čak možda i u Srbiji. Tako da kažu da im je za sad sve okej, ali ih je strah, kako će dalje, da li će granice biti otvorene ili zatvorene, da li će biti skupa sa porodicom, ili u jednom trenutku smo načuli informaciju da se Sirijci odvajaju na jednu stranu, Palestinci na drugu, Iraci na treću i tako, ali međutim to još nisu potvrđene informacije. Oni su zadovoljni, kažu da imaju i vode da piju, čak imaju i sandviče, toplo im je za sada, iako su jeli na podu jedne željezničke stanice, što nisu svakako uslovi za život. Erna, hvala za javljanje. Evo, mi se nadamo da će se situacija sa migrantima konačno smiriti.